Gdje vaš... Dakle, moj klijent je još u rujnu mjesecu obavijestio Ministarstvo unutarnjih poslova da neko vrijeme neće boraviti u Republici Hrvatskoj iz osobnih i poslovnih razloga. 5.9. je odjavio prebivalište na MUP-u, te se on momentalno nalazi izvan Republike Hrvatske. Naravno, s obzirom da prati sva ova događanja, medije i ostale ovoga portale, on će doći u Republiku Hrvatsku u najkraćem roku. Zašto je vaš klijent mijenjao prebivalište? Moj klijent je mijenjao prebivalište jer je iz poslovnih razloga otišao živjeti izvan Republike Hrvatske. Zaposlio se izvan Hrvatske. Kada bi mogao doći? To ovisi o tome koliko će trajati ovi izvidi i dokazne radnje koje su upravo u tijeku. Znate li kada će u Hrvatsku se vratiti Ivica Todorić? Ne znam u ovom trenutku, ja branim Antu Todorića. Bilo bi neprofesionalno da ja dajem izjave za nekog koji nije moj klijent. Kojom da je ono sumnjičeni? Koji je pravni postupak budući da se ne nalazi u Hrvatskoj? Možete nam dakle, objasniti? Najprije policija i državno odvjetništvo moraju utvrditi da se oni zaista ne nalaze u Republici Hrvatskoj. Ja u ovom trenutku neću spekulirati gdje se nalazi gospodin Ivica Todorić, mogu vam govoriti za gospodina Antu i to sam vam i rekao. I onda? I onda nakon toga, ukoliko bi ta osoba bila nedostupna organima gonjenja, moguće raspisati i tjeralicu. Tko je još u Kulmerovim borbi? U kojim su oni svojstvo trenutačno? Hrvoje Balint je, prema onom što sada znam, jedan od osumnjičenih. Iva Balint ni na koji način nije obuhvaćen ovim postupom. A jesu li u Kulmerovim dvorima, znate li? Tko je sve tamo? U Kulmerovim dvorima se nalazi supruga gospodina Todorića i nalazi se gospodin Hrvoje Balint. Uz ostale članove obitelji koji mislim da nisu bitni za ovaj postupak. Hvala. Hvala vam. Hvala vam.